Papa Franjo primio je u audijenciju predsjedatelja predsjedništva Bosne i Hercegovine Željka Komšića, koji se nakon toga susreo i s kardinalom državnim tajnikom Pietrom Parolinom, priopćio je tiskovni ured Svete Stolice. Tijekom razgovora u državnom tajništvu, koji su protekli u srdačnom ozračju, bilo je riječi o dobrim bilateralnim odnosima i prilikama u zemlji, s posebnom pažnjom na situaciju katoličke zajednice. Potvrđena je isto tako potreba da se zajamči puno poštivanje prava svih građana i učinkovita ravnopravnost triju konstitutivnih naroda. Na kraju spomenute su neke teme od zajedničkog interesa na međunarodnom i regionalnom planu, kao što su mir i sigurnost, potreba za poticanjem putova dijaloga kako bi se odgovorilo na različite izazove na Zapadnom Balkanu i izgledi za proširenje EU na tu regiju, navodi se u priopćenju tiskovnog ureda Svete Stolice.